po svemu sudeći, dakle, te dodatne kvalifikacije. Koreji ovo četvrti susret u ovoj godini. U Londonu su doživjeli onaj teški poraz od nas 4-0. U kolovozu odigrali 0-0 s Peruom u Suvonu i prije 4 dana dobili su Haiti u Uncheonu 4-1 i puni optimizma i vjere. I oni imaju nekoliko novih mladih igrača, ali i glavne svoje udarne zvijezde u sastavu večeras ovdje dočekuju Hrvatsku. Rakitić, i ovo je odlična prilika i evo pogotka. Evo pogotka, tamo je Vida se našao, sam došao nakon što ga nisu uspjeli zadržati Korejci i Hrvatska je povela nakon što je Koreja ozbiljno prijetila u ovih 15-16 minuta nastavka i Vida donosi Hrvatskoj prednost od 1-0. Sada je tek dobio loptu Pivarić-Perišić, dobra kombinacija, izvrsna lopta u sredinu i tako je, 2-0 Nikola Kalinić, 2-0. Izaći će ovdje s brojem 8 Son, kojega zaista nismo previše vidjeli, ušao je s brojem 14 Jun i Lok, a u međuvremenu gledamo još jedan put tu situaciju, ostao je sam ovdje na crti Džung. Zadnji pokušaj Korejaca i zabit će ga ipak Lee Keun-ho, igrač koji je ušao u nastavku utakmice. Evo ovako, uvjetno rečeno nezagrijani Antonio Ježina pamtit će svoj debi po pogodku u tih zadnjih 20 sekundi koliko je vjerojatno ostalo do kraja. Zabio je Lee i Koreji donio utjehu, donio je utješni pogodak. Šteta je što nismo ostali koncentrirani do kraja i što to nije bila čista pobjeda 2-0, ali što je tu je. Puno pokušaja su imali glavom, ovo je bilo previsoko za Bubnića.